la cucaracha, la cucaracha, babara ba bam, la cucaracha, la cucaracha, Pivari pa bivam, dobro došli, slava sve višnjem, slava rodu, dobro došli vraću i sestre, subota je 13 sati i 55 minuta, vreme je opet da vam se ja javim u Evo pa ćemo pričekati da se svi nakupimo. Dobrodošli još jednom. Evo idemo jedan kratak live. Jeli, pa ću ja započeti ovako. Evo, ja sam eh, objavio, jeli, objavio, znači prenio Nenadu, najnoviju Snimku mojo najnovej poklon za vas zove se Vau wow Harmonija. Samo jedno upozorenje, ne mojte ga slišati duže od 15 minut, malo još pričakajte, da ga nenadmetne na Google Drive. E, mislim, da če to do. Dok je, dok je još dan da će to biti urađeno, tako da morim, molim vas da ste strpljivi. I druga stvar, nemojte to slušati kasno popodne ili na večer jer nećete moći spavati. Evo ovako, a ostalo vaše iskustvo, jeli dobrodošli ste da pišete o svojim iskustvima pa i o tom programu, ne? Možda će i Andrej Sekirnik napraviti kakav live jeli, na, na tu temu i objaviti na, na svom zidu, jeli, Facebook profila. Evo, toliko, toliko, o tome. Još ćemo pričekati da se svi nakupite. Evo, nadam se da će već na veće biti na raspolaganju pa si jednostavno se Google Drive-a jeli Vau wow Harmonija downloadujete na, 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 svoj kompjutor, prenesete jeli na player i uživate sa slušalicama. Ne? Jeste slađa, Slađana Pavlović la kukarača, zlikovci ostali bez gača. Ali ovaj put zlikovci nas jako, jako drže, ne, ne nas nego prirodu, Je li tako, da bomo sad napravili e, na kratko, da vidite o čemu se radi? In da vidite razlog moje objave ovoga live-a. Evo, ići ćemo na ovo satelitsko animacijo, evo pa pogledajmo. Ne? Pogledajmo skupaj in napravimo analizo. Evo, takšno trenutačna situacija je ovakva. Ovo su so napravili zaokret, vidite, i sa severo-istoka teraju dole front, to ništa nije prirodno, da ne bi neko umišljio da to majka priroda radi. Teraju dole front, vidite, zajedno sa ovom eh, tehnosferskom hemijom i zahlađuju, jeli, zahlađuju tehnosferu, vidite, a istovremeno, sad je taj front, ja ću prstom pokazati, došao do ovde, to su so do sad radili, tako da se zaustavio front, jeli, za kojega smo mi računali da, će, da ćemo dobiti od njega kišu. Vidite? Vidite ovo. Ovo sa severo istoka i sa istoka što ide prema nama. U tome nema ništa vode, to, to, to ne može donest kiše, to je jedan veliki tepih, jeli, da bi se kralo sunce i da bi se e, e, nas izolovalo od vasijone, to je namera, ne. Ali kod toga nisu uspešni, jer zna se, ne, ako prekriju e, ovim tehnotepihom e, Ukrajinu, Onda se opet i domačke i miši, ne, igre sa ruskim e, je li, ruskim snagama. Ne? Vidite. Ne. Tako da od ovoga ne možemo nikakvih padavina očekivati. Je li? I program za izvađanje suše. Evo vam ovdje uživo pogledajte kako ga izvađaju. To znači da na helmu i na ovom području. Nema nikakve šanse, da bi pala kap kiše. Vidite? Evo ja sam napravio najviše što sam mogao. pa sad vučem orgonsku životnu energiju od Španjolske ovdje preko i ako, ako, jeli, Bog da, ako sve višnje da, ako je volja sve višnjak, jeli, onda se ovo neće zaustaviti, nego će doći iznad nas, i sad zavisi od nas, od kuvanja sirčeta i od molitvi, jeli, od in intenziteta naše uložene energije, hoćemo li jeli, pomoći prirodi eh, ili ne. Ako ne uspijemo ovaj put, mi nastavljamo, jeli, jer, jer eh, eh, preko čitavog Atlantika još uvijek ide front udara, vidite ovdje ulazi u... u eh, jeli u Portugal i onda ide tu preko, vidite, tako da jednostavno nema spavanja, nema odmora dok ne dođe obnova, ne, nastavljamo molitve, nastavljamo sve, a kako rade, evo tu se najlepše vidi na ovoj satelitskoj animaciji, vidite, ovo je sve suvo i ne upompavaju u ovo prokletu hemiju eh, eh, vodene mase, vidite, ne stvaraju se oblaci. Vidite, tako da ovih dana možemo na kišu zaboraviti. Gledajte kako to rade. Mangupi jedni, gadovi jedni, prokleti sistem, prokleti antisistem. Izlazak iz antisistema jedini je spas i da se antisistem, odnosno novi svjetski poredak, poredak, uruši sam u sebe, jeli? I ako se oslobodi to čovečanstvo, onda neće biti ovih sranja na nebu, neće biti zaprašivanja, neće biti manipulacija, neće biti špekulacija, jeli? I neće biti biznisa, braću i sestri. Jer to što oni rade, veliki je biznis, ne? Sad samo zamislite da nas zadesi suša, što imaju u planu. Pa to sad svako ko ima IQ3, jeli, to je mogu vidjeti, jeli, i neka se ova, ova snimka pohrani kao dokaz kako rade sušu i kako sprečavaju padavine. I sad ovako, ne, šta je u planu? napraviti sušu, skladišta su im puna GMO i onda, o, sad ćemo mi vas spasit, nećete umirati od gladi i tako dalje. Evo vam, jeli, evo vam e, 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 naši otrovi, trujte se našim proizvodima, shvaćate? Licemerstvo, čista svinjarija, čisti zločin, alko strada? Priroda. Već su so dve trećine prirode na, na, na planeti, eh, odnosno na zemlji, bila ravna ili planeta nije to sad bitno, jeli? Na majci zemlji uništili su so već dve trećine prirode. Ostala nam je jedna trećina prirode. I uništavaju i tu trećinu i to nacrtno. Tako da kad gledate sve agende, uklopljene su u isti plan. Šta je kraj toga plana? Nestanak čovečanstva, nestanak prirode, jeli? I ono što bi preživilo, jeli? Zna se da po njihovoj zasluzi, jeli? To bi bilo jednostavno ne, srozano na nivo biorobota, prikopčanog na, jeli, kvantni kompjutor i ovisnog od tehnologije, jeli, bez svoje volje, bez duše, bez, duhov, bez, duha, golo, jebeno, promenljivo, odnosno jeli, minljivo fizičko telo i um prikopčan na virtualu i pod totalnom komandom, pod totalnim nadzorom, jeli, Svačate? Znači nestanak čovečanstva slijedi, to je u planu. A ja gledam prokleto čovečanstvo spava, prokleto čovećanstvo dozvoljava, je li to sve što se odvija. Prokleto čovećanstvo nema potrebe da se oslobodi, niti prokleto čovečanstvo nije sposobno prepoznat šta se događa, šta se odvija niti čitaju agende, jer sve je u određeno. Svi planovi na raspolaganju su so svakom pojedincu. I onda krajem, krajem krajeva, isto će biti na Atlantidi, ako ovako nastavi, redki će preživiti. Najređi sa čistom, što čišćom genetikom, i što čišćom karmom. Druge nema. Druge nema, vraću i sestre. Ne? Ja nisam eh, ni optimista, ni pesimista, samo sam realan. Gledam šta se odvija. I gledam koliko su so ljudi svinje obične. Jeli? Koliko su, so, eh, kak bi rekao, monstrumi na dve noge i većina populacije već već su sada paraziti to više nisu ljudi braću i sestre to su so paraziti ništa ne daju i traže da dobiju piju energiju jedan drugome skače energetski jedan u drugoga to je gore od, od, od ne znam ne znam sa čime to uopće uspoređivati Drugim rečima, raspale su im se duhovne strukture, raspad, raspadaju im se jeli, duševne strukture, a, a sistem radi na tome da bi opstalo golo telo, koje je upotrebljivo za njihove biznise. Za biznise ne ljudi, jer ovi što vladaju svetom nisu ljudi, braću i sestre, makar imaju ljudska tela. U ljudskim telima nalazi se sve samo ne čovjek. 93% čovečanstva posto u, u tom trenutku tako da e, to je pravilno ra, rastafra je e, to, to je prava e, brojka ne, ne interesuje kuci nje, ali to je tra, e, prava brojka 93% čovečanstva posto taj trenutak Zapisano je neminovno nestanku. Slažem se, slažem se e, sa time da im neće uspet. Ja se sa tima slažem, jeli? Ali, ali trebamo biti svjesni situacija u kojoj jesmo. Pa nećemo valjda seronje biti, jeli? I napustiti ovaj svet, jeli? Takav da nema šanse... Je li da bi človečanstvo obstalo in priroda obstala? Jer in da, in e, da bomo karmički to plačati v svim narednim, je li, inkarnacijama, pa gde god da jih imeli, mi smo krivi, mi smo odgovorni. Tako smo krivi za Atlantidu, tako smo krivi za nestanek svih civilizacij. od momenta kad su so naši preci došli na ovu planetu. O, ti je odlično, Justina. Mene isto ljudi me podsjećaju na konzerve. To su so konzerve. To su so konzerve. Otuđene od sebe, otuđene od prirode. Samo je to su so ho, hodajuće, misleće životinje, pohlepne, zavidne, ljubomorne, čisti sotonizam. Čisti sotonizam. Pa kad razmišljate kakav je narod, takva je vlada, ili kakva je vlada, takav je narod, to je istina. I za kraj sve je točno tako kako treba da bude. Ako dozvoliš da te pas izgrize, on će to i uraditi. Ako dozvoliš, da te kradu, onda će te i pokrasti. Ako dozvoliš da te lažu, onda će te i slagati. A ti razmisli, jesu li oni tebi uzor ili nisu, jer društvena lestvica kako je napravljena? Najgori su so na vrhu. A nisu samo na vrhu, nego na dnu je hrpa najgorih, koji nemaju priliku da bi oni bili najgori. Evo, toliko za danas, braću i sestre, ako nema kiše, nek vam barem sunce sija. Idemo dalje, idemo preko oslobođenja, pa makar ostalo živih 7% ljudi, ali to je dovoljno da se nastavi rot. Jeli, Tako da, če sedem posto ljudi preživi, človečanstvo lahko nastaviti, pa će velika paneslovenska domovina, je li biti poseljena ne znam na deset eh, eh, ali na sto kilometra, en človek. Na narodu je, na človečanstvu je, ne kao na, na stoci, nego na vsakom pojedincu odgovornost je. na svakom pojedincu jer narodi su sastavljeni od pojedinaca i kvaliteta pojedinaca određuje kvalitet naroda kvantitet apsolutno nije bitan jer to veliki narod mali narod to je nebitno bitno je kakvi su ti ljudi koji sastavljaju narod evo toliko, braću i sestre, za sada, jeli, idemo dalje, idemo dalje, jeli, prihvatimo sve što dolazi, budimo tu, sada, budimo realni, jeli, i uradimo sve što je u našoj moći, da, da, da možemo mirne savesti, bilo kada je to, sada ili kroz to godina, napustiti ovo telo, jeli, jer najgore će biti, najgore će biti onima koji će imati veliku grižnju savesti. I nek' idu u tamu nakon inka, inkarnacije. Tamo im je i mesto to su so odabrali, slobodna volja je. A ne moramo i mi, jel' tako? Lepo vas pozdravljam, braću i sestre, i idućeg mog lajva. Molimo se i dalje, bez obzira na to šta u inženjerink radi. <laughs> Evo toliko. <laughs> Ajde sa srećom svima. <laughs> Volim vas puno, braćo i sestre. O! Justina, pa pusti ti mudre i sve te gluposti. Uzmi tamo slušalice, moj program. Kakve mudre? To je, gledajte, nemojte me pogrešno shvatiti. Pravovremeno si mi postavila pitanje. Nemojte me pogrešno shvatiti nego dob u, koj, u kome jesmo. U tom dobu sve ono staro otpada, osim osnovno znanje. Recimo da dam primjer, ne? Ono što čovjeku treba od 5 do 15 godina, on dobije u 10 do 15 minuta slušanja mog programa. A sad ti ljudima danu na odabir. Shvaćate? Ljudima je dano na odabir. Hoće li se jebat do 15 godina, raditi disajne vežbe, mudre, jedno, drugo, treće, četvrto. Imate tih tehnika starih i metoda koliko god hoćete. Ili će polegnut metnut slušalice, dzup, i u 15 minuta je onom stanju, za koga, za koga mu treba muke godinama, da bi ga postigao, Kamo li još da ga učvrsti, utvrdi i da ga održava. Uvijek trebaš živit u vremenu i u prostoru, tu sada. <laughs> Mene opće ne, uh, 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 ne interesuju nikakve inteligencije. Zvale se ka, kasi potejci, pučorejci, guporejci i tako Zašto? Jer to nije tu i sada. To nije tu i sada i ja ne dam da u moj um, u kome sam ja gazda, ulazi bilo kakav kasi učarejac ili čupu čupejac, ili bilo koji plejađanin, ili bilo koja druga inteligencija. Jer ja sam suveren, ja sam svoj, i u mom umu to, te gluposti ne postoje. I pošto ja živim u ljubavi, pošto živim u harmoniji, i pošto to izračim, ne stvaram nikome u vasioni, nikakvu nelagodu, Nit me ne interesuje šta koja inteligencija radi. Koji to NLP e, e, i, ili ne znam kakvi brodovi lete, to mene apsolutno ne interesuje. A što moj, dođe u moje polje, to metnem na svoje mesto. Jer odgovoran sam za sebe. Kakvi kasiju pejci? Koji je to opće kurac? <laughs> kakvi pejci? <kasijopejci> Kud to vodi? Ja sad će doći ovi. Ovi šalje takve poruke. Kanalisali smo to, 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 to. A gdje je potvrda? Gdje je potvrda? Svaćate na kakve glupe fore padaju ljudi. I to duhovni ljudi. Duhovni ljudi padaju na fore. Oni uopće ne znaju s kim komuniciraju. I onda se arhoni i negativno polarizirane inteligencije igraju sa njima ko mačke sa miševima. A to je isti kurac kao ono kad ti cija, jeli, da Trampa. <laughs> onda uđeš u Q i u ne znam kakve e, glupe, e, jeli, virtualne pizdarije. A ništa nije tu, ništa nije sada, ništa nije konkretno. A šta je na tebi? Da materializuješ duhovnost. Ne traži duhovnosti na nebu, duhovnost je u materijalnom. Šta je materijalno? Telo. Tvoje fizičko telo je tvoj hram. Uđi u sebe, tamo traži. Sve ćeš tamo naći. A ne bluzit, o nekakvim šta ja znam kakvim je li. Intergalaktičkim federacijama. He. I tražit ne znam ne? da će doći, da će spasiti. Sad će Isus u pičku materinu. Ne? Pa da, jedva čeka da te spasi. I isto Putin jedva čeka da te spasi. Isto Trump jedva čeka da te spasi. To je sve kurac na batini. Uradi najviše konkretno što možeš tu i sada u svom životu. A ne da ti u svoj um dobivaš svako jako smeće. Hrpu dezinformacija, hrpo pizdarija, i onda služiš kao baterija. Zar ti je to potrebno? A na svakome je, jeli, slobodna je volja. Na svakome je da uradi u, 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 u skladu sa, sa svojom, jeli, kak bi rekao, svojom dušom, svojom intuicijom, sa so svojim unutrašnjim, li porivom. Niko ne mora i, i nema pravo nikoga na ništa naterat. Ne? I još jednom, ko jebe sve te inteligencije, ko ih jebe, ko im jebe mater? Bile one izmišljene ili realne? Nek su tamo gde jesu i nek žive što žive, ja sa njima nemam ništa, niti želim imati sa njima ništa. Ja imam previše posla sam sa sobom u sebi, u samo spoznaje. U čišćenju pred programa, pred programa ne čistim. U čišćenju lažnih uverenja mm. i u, u čišćenju svega smeća nakupljenoga od vanjskoga sveta. I on previše posla. Jedna inkarnacija je prekratka da bi čovjek rekao e sad sam čist. I sad ću ja luđak se bavit sa nekakvim plejadancima ili nekakvim šta ja znam Kasiopejcima, pizdorejcima kako god se zvali. Pa koji, koji, koji mislim pa nisam lut. Nisam lut. Imam još to, puno toga da očistim i sredim unutra, u, unutar sebe. I još puno toga ima da spoznam unutar sebe. Koji kurac mene brigaju nekakvi, šta ja znam tamo, džinđi binđi i tamo negde gore. Evo, Svetlana, nadam se da si zadovoljna odgovorom. Ne? Jer ljudi kako i gledaj to na nebo, joj ono je palo, joj tamo, joj kaš i u pejci, joja, e, ua, ua, A ja vam celo vrijeme govorim, kud ide tvoja pažnja, ide tvoja energija. Onda nemaš energiju za sebe. Ti dozvoljavaš svom umu da te vodi. Jeli? A um je znati željan i glupko kurac, iz izrazima, jeli, i ti dozvoljavaš da tvoj um sa pažnjom troši tvoju životnu energiju na čiste gluposti, iluzije ili na nešto što sa tvojim životom i tvojom karmom nema ništa zajednički. Evo, toliko da kratko, ne? Kakvi kasiopeci koji kurec, šta je to? Pojma ne vam, nit me ne interesuje. Nic se ne mešam u to šta drugi ljudi rade. Nek rade svoje. Slobodni su, živi su. Nek rade svoje. Ako se u nečemu nadupunjavamo, ako nađemo zajednički jezik i tako dalje, ako svačamo da smo svi braća i sestre, to je u redu. Ako mi počnemo bluziti, jer to je čisto bluzatorstvo, kud će nas to odvesti? Od sebe. Jel' tako? I šta će imat priroda od toga? Jer će i priroda imat kišu ako se ja nekakvim čiku tamo bavim. Jer sam pročitao da postoje nekakvi čiku i sad neko kanališe čiku i sad odjednom moj um uđe u priču čiku pizdarjanci. Pa boli me kurat za čiku i za onoga koji to kanališe. Boli me kurat za sve objave vezane na takve stvari. Nemam ja vremena za te gluposti izgubljene duše shvaćate bravo duja kral dobila sam crtež sa kišnim kapima od deteta kad ste pričali o kiši e to je bitno ima li kiše ili nema boli me kurac ima li kasio ka pizdo pejaca ili ih nema mene samo interesuje ima li kiše jer ako nema kiše bilke će se usušiti životinje će biti žedne je li a trgovine pune gmoja. oja trujte se našim proizvodima šta je sad bitno Imamo još kakvo pitanje, sad ste me zadržali. Ne smem više reći da ću biti kratak, jer onda sam uvijek duvečak. <laughs> pa jeste rastava da, rastav, da ih krmim, ne? Priznam. Ali ja to napravim svjesno zato da se vi otreznite, oni koji niste trezni. E? I ne, ne, dam im toliko koliko oni hoće. <laughs> Mnogi tako idu grlom u jagode pa na jebu. Oda, tako su odabrali, jel tako? A ja nisam to odabrao. Ja sam odabrao drugo. ne Gledaj, Slađana Pavlović, svaki čovjek može bilo kada spoznati istinu. Svaki pojedinac može bilo kada spoznati istinu. Gde je problem? U tome da ljudi nemaju potrebe po istini, nego imaju potrebu po laži. U tome je problem. Ljudi ne mogu živjeti bez iluzija, bez fikcija, bez glupih ideja. Ljudi su ovisni o sistemu. Svaki dan, svakim danom su sve ovisni o sistemu. Oni nemaju potrebe da bi se oslobodili. I još jedno, svako oslobađanje počne u umu. U svesti da sam ja odgovoran za svaku svoju misao, za svaku sliku, za sve što je u mome umu sam ja odgovoran, niko drugi. I u mome umu će biti samo to što ja hoću da jeste, što ja podržavam. I ništa drugo neće biti u mome umu. Ako nešto uđe za kratko vreme, kao što je malo prije, to ja počistim i više nemam u umu znači moj um je moja vasiona moja unutrašnja vasiona i pošto sam ja svestan da sam ja mikrokozmos je li, u makrokozmosu, čistota i praznina mog uma li, stvara prostor za čistotu i prazninu u makrokozmosu. bilo čime ja punim svoj um to postoji onda i u makrokozmičkom delu. Onda nema čistote. Zašto sam vam dao program mentalna higijena? Da pročistite svoj um. Jer um treba biti prazan. Praznina i tišina. I onda možeš kad si u tišini i praznini u svom umu, možeš unutra toga biti kreator jer je dovoljno prostora da kreiraš. Od sjaja sunca, čistoga neba, pa do kiše i onoga što je bitno za život. rastafra nc, janez nc, janez jer krajem krajeva braću i sestre svako je odgovoran za sebe i ako ti u umu imaš ne znam, ne znam tuđe smeće od bilo koga ili bilo gde, pa zapitaj se koji ti je kurac da udrž, uzdržavaš sa svojom životnom energijom to smeće u svom umu prestani ga hranit evo sad sam vam odao kako se osloboditi tako da izbaciš smeće iz uma i da više smeća ne hraniš i onda si oslobođen onda si ti slobodan makar te metnuli u zatvor jer nemaš u umu ništa nametnu toga i ništa nepoželjnoga a ti si gazda svog uma svaki pojedinac je gazda svog uma i odgovoran za, za sve što ima u umu I idemo još na sveto pismo jer nekima nije jasno to osjećam ne Sa čime je sve počelo? Sa zvukom. Jer ona je istina što piše u svetim knjigama, jeli? Na početku bila je reč. Šta je reč? Zvuk. Znači, šta je bilo prije reči i prije zvuka? Tišina i praznina, braćo i sestre. I to je naše prirodno stanje. Tišina, praznina jer mi nismo ništa drugo nego tišina i napunjena praznina. I nije svejedno sa čime smo mi tu prazninu napunili. Svačate? Znači, mi se trebamo vratiti u svoje prirodno stanje, a to je stanje tišine, i stanje praznine I onda bilo što kreiramo, možemo kreirati u toj tišini i u toj praznini. A šta je to drugo nego duh sveti, braćo i sestre? Jer sve što postoji, ili kao potencijal, ili kao već, recimo spoznato, prepoznato, jeli, materijalno i tako dalje, jeli, sve postoji u duhu svetome. Mislim da je to logički ne? I do toga ne možeš doći ako tvoj um luta okolo. Do toga možeš doć kad ti uđeš duboko u sebe, onda možeš to spoznati. Bravo dijana. Moj sin kaže mama pst slušaj kako je predivna tišina, pa sve je počelo iz tišine. I iz praznina. Ne? Tako je Marko. Tihovanje. Tihovanje i pažnja na tu i sada. Dobro, braću i sestre, nadam se da je bilo ovo poučno, je li za vas, ne? Za neke nije, je li, jer vi ste već postigli taj nivo, ne? Tako da, idemo dalje. <laughs> Šta drugo da kažem? Želim vam još dalje lepi sunčani dan, ne? Idu idućeg mog javljanja. Sa so srećom, braću i sestre.